Veliki pozdrav i dobrodošli na moj kanal Elisa Kovačević, vaš savjetnik, strateg, psihoterapeut. Ovdje sam da vam pomognem, da vas približim mjestu na kojem želite biti, da vas podstaknem, napomenem da je vaš život u vašim rukama. Naravno da vam dam neke smjernice i savjete, ako ste voljni da ih uzmete. Danas odgovaram na jedno pitanje koje sam dobila. Hvala puno za pitanje. Definitivno budite slobodni postaviti pitanje ispod mojih videa ili privatno. Neki od vas prijatelji smo na stranici mojoj javnoj ili na profilu. Pitanje je glasilo, ja sam ga skratila, kako sebe motivisati da probijem kroz jedan redoslijed. U ovom slučaju radilo se financijski redoslijed. Kako sebe motivisati za bilo šta? U ovom slučaju specifično pitanje je bilo kako sebe motivisati, kako sebe pokrenuti, stalno se blokiram, zaustavljam. Bilo joj je pitanje kako da prodrem kroz te svoje redoslijede zaglavljenosti, specifično do više novca. Međutim, ovo što ću podijeliti danas možete koristiti za bilo koju drugu stvar gdje vam treba da prodrete kroz nešto. Kad se radi o motivaciji, motivacija je nešto što ispari. Motivacija se desi u trenutku kad se stvari poslažu, kad nam nešto ide ili kad smo energetski posloženi, što je super, Međutim, čekati na to nije nikad dobro. Ovo što ću vam dati je jedna energetska vježba koja će vam pomoći uvijek da budete u kontaktu sa tom energijom motivacije, što je u stvari probuđena životna snaga, probuđena inspiracija, probuđena energija mogućnosti, mogu ja to, moguće je to i tako dalje. Znači, za bilo koji redoslijed da vam treba, gdje trebate negdje da prodrete, ovo će vam biti strategija. U stvari se radi o energetskoj vježbi koju je jedna od 44 vježbe koje ja i predajem u mojim energetskim treninzima. No, ova vježba se zove Amplify your assets. Pojačaj, amplify, ojačaj, osvijetli svoje assets. Šta su naši assets? Su naše vrijednosti. Šta god da vam treba u životu, želite nešto ostvariti, prodrijeti kroz nešto ili spustiti nešto, šta je potrebno? Je dozvoliti sebi, naći u svom prostoru energiju drugačiju. Da bi jedan mogao da prodre kroz nešto što izgleda mu sad teško i probao je, znači, neophodno je da razumije bolje energiju. Uistinu, mi smo kao signal. Kakva ti je trenutno energija tijela, kako se osjeća tvoje fizičko tijelo, kako se emotivno osjećaš. Mentalno ti si možda ok, ali možda mentalno si gurnuto pod tepih, imaš neke brige, neke strahove, sumnje koje nisu na razini onako svjesnoj, ali isto kad na kompjuteru otvoriš jedan program, pa onaj program, onu stranicu i ti se vratiš na ovu samo da mene gledaš, ali nisi zatvorila one druge stranice, tebi energija curi. Znači, ovo je taj ključni korak koji je neophodno uzeti, odnosno samo da me pitate kako ću ja do veće motivacije. To je tako na površini, to je Hansaplast. Možeš, nekad stvarno moraš uzeti Hansaplast soluciju, zalijepiš Hansaplast, ideš dalje. Međutim, to nije trajno rješenje, ovo je trajno rješenje. Znači, trajna solucija jeste razumjeti da si signal. Razumjeti je li tvoje tijelo, energija tvoga tijela, kakva je, vrlo brzo počeće da komunicira sa energijom tvoga uma,
I šta je tu? To ćeš početi da iziđe u tvoje energetsko polje, da se osjeti i naravno prema tom tvom signalu, prema frekvenciji na kojoj si, život ti onda šalje stvari, događaje i ljude da potvrde tvoj signal. Znači, ovo ako ne budete razumjeli, ne možete lako, znači, prevazići stvari, ni doći do stvari koje želite. Šta je potrebno? Potrebno je razumjeti, broj 1, kao što sam rekla, ovo, i onda sebe pitati šta ti u stvari trebaš ojačati, amplify, probuditi. Uvijek je dobro, uistinu je veoma važno razumjeti dubinu nekog značenja. U ovom slučaju amplify, prevod na Google, znači pojačati, kao da pojačaš zvuk, kao da pojačaš nešto, jel? Muziku da pojačaš, povećaš ton. Uglavnom, glavni prevod jeste povećati, enlarge, povećati nešto, ojačati nešto, kao, svjetlo, kao povećati temperaturu, kao povećati ton. Znači, to znači amplify. Sad, šta je tebi potrebno? Pogotovo za ovu osobu, da prodre, da zarađuje više para, što znači da treba ona da nađe novi posao, jer sad opet ovo ne znam da li je uopšte pokušala na poslu na kojem je da se popne, da ide na višu poziciju, to ne znam. Ali u svakom slučaju, šta je potrebno da ti amplify svoju prisutnost, tvoja prisutnost u ovom trenutku, tvoja prisutnost na poslu, gdje god da si, u bilo kojoj situaciji, je opet signal koji meni ili njemu ili njoj, gdje god da si, govori o tebi, o tvojim vrijednostima, o tvojim sposobnostima, o tvom karakteru. Znači, a da zarađuješ više para, pogotovo da se popneš na višu poziciju na poslu kojem si, da neko vidi to, da cijeni, ti zaista onda trebaš da povećaš tu svoju prisutnost, svoj fokus, razumijete? To znači povećati prisutnost, povećati, ojačati fokus, sigurnost u nešto što znaš. Ne znaš sve, ali šta znaš, budi jasna sa tim što znaš. Pa povećaj svoju sigurnost u tome. Povećaj svoj ton kad pričaš, kad komuniciraš. Ne mislim da vičeš, nego budi vidljivija i fizički, ali energetski. Budi konkretnija, budi odlučnija. Sve znači bi bilo amplify svoje vrijednosti. Da prodreš kroz ovaj plafon finansijski. Znači, ovdje se prosto radi o razumijevanju, o shvatanju, frekvencije, znači te energije, frekvencije na kojoj si. I budi jasna, budi potpuno svjesna kakva se budiš, kakva provodiš dane, na kojoj frekvenciji, je li ta potentna, jaka, živa, privlačna, magnetična, snažna, konkretna frekvencija, da bi ti moglo nešto tako veće, konkretno, lijepo, bolje, kvalitetnije, skuplje, da bude meč za tebe. Razumijete li? To je tako jednostavno, ali mi ne razumijemo energiju. Mi smo samo mislili da je energija tamno, mračno, ali je sve energija. Mi smo energija izobilja. Naravno, uvijek treba početi od sebe. Dozvoliti sebi, spoznati sebe svoj kao vrijednost, kao energiju, da si ti već. Ti si izobilje. Kad uđeš u prostor, ja sam ovo više puta spominjala, ako ovo još nisi sebi dozvolio, onda stvarno sve će biti teško. Ti si već energija izobilja. I ja sam i svi smo.
da nekom sad treba za život, krvi, mi možemo nekog spasiti. Znači, mi smo toliko moćni, pa lijepa riječ, pa pomoć, pa ovo, pa ono, razumijevanje. Znači, ti si već energija izobilja. Ti si energija ljubavi i svega ostalo. Da bi mogla povećati tu, naravno moraš prvo da sjedneš malo u tome. Da ovo razumiješ, dozvoliš, budeš. Onda povećaj ga. Kako ćeš povećati energiju ljubavi ili izobilja? Pa pomisli na nekoga, by the way, evo vam frekvenciju, da balansirate frekvenciju mozga. U bilo kojoj situaciji, pogotovo ako ste pod stresom, ali ovo inače da bi amplify svoje vrijednosti, kvalitete, treba se balansirati mozak. Najlakši, najbrži način jeste da pomislite na, evo, uzmite trenutak, zatvorite oči, pomislite na osobu koju volite. Bilo koga volite. A voli i oni vas, by the way. Treba je ovo. Znači, ili vas poštuju. Uglavnom, možete se osloniti na njih. I ostanite ovdje 30 do 60 sekundi u mislima sa ovom osobom koju vi volite, a znate da i ona voli, podržava vas. Prošlo je, ne znam koliko sekundi. Obrati pažnju, možda ne možete osjetiti jer to su moždane vijuge, ali ovo je zagarantovan način da balansirate frekvenciju mozga. Dokazano, mozak ima svoje frekvencije. Možete meditirati, što je fantastično, da smanjite frekvenciju mozga na alfalno stanje, opušteno, da bi onda mogli dokučiti do podsvijesti sa svojim, ako imate želje, vizije, da se zamislite u tome, ili ako volite da ponavljate one pozitivne afirmacije, to se radi nakon što se stabilizuje, smiri frekvencija mozga i stavi se na alfa stanje. Ali ovo 30-60 sekundi svaki sat. Pomisli na nekoga što voliš, to je bliže srcu, a možeš na nešto što voliš, na neki lijep događaj, na neko mjesto, na neki trenutak. 30-60 sekundi, eto ti balansiraš mozak. Ovako vam je lakše onda povećati temperaturu, upaliti svjetlo, svoje snage, fokusa, vjere, jasnoće, konkretnosti, odvažnosti, što god da vam treba u ovom slučaju, vezano za ovaj finansijski plafon. I šta vi mislite? Kako bi izgledao vaš život nakon samo 7 dana, kad bi vi svaki dan svjesno uzeli trenutak i povećali, pojačali neke od svojih vrijednosti, kao što je fokus, prisutnost, svjesnost ovog trenutka, ali svjesnost sebe, svoje svjesnosti u tijelu. Koliko dugo godina evo vi slušate, izučavate i od mene i od drugih ljudi, a postoje stvari koje nisu se promijenile. Ne mogu se mijenjati ako je sve kognitivno učenje i nadodavanje informacija. Ovamo nikad ne zastanete, ne pojavite se sa sobom u svojoj energiji, da vidite gdje sam sada, to je kako se osjećam, to je jedan, pa vidite, odgovorite na to pitanje kako se osjećam. I zastanete trenutak s tim što ste detektirali, bez otpora, gdje sam u mislima,
Je li onaj zaglavljen negdje, nešto ne može da pusti, je li kontroliše, ubijeđen, zakačio se, tako je, ne može drugačije. Morate razumjeti ove svoje autopilotske mehanizme. Naravno, energetski jeste. Kao signal, ako bi gledali vas ili mene, kao signal, frekvenciju, gdje ste? Je li potentno, je li živo? Ima li uopće života tu ili je samo ravna linija ili je možda dole? I to imati tu svjesnost, taj awareness, svaki dan, svaki sat. Ovo vam je siguran, zagarantovan put da prodrete kroz bilo šta. Samo više svjesnosti, pogotovo je ovo za pare, za financije. Kako ću ja amplify? Kako ću ja ojačati tu energiju izobilja, financija? Znači, ako ti želiš biti magnet, da imaš više para, izobilja, znači ti moraš biti izobilje. Nemaš para, it's ok, ali možeš li amplify svoju samilost prema meni? Njoj. Možeš li pojačati, amplify svoju podršku? Stavi mi like, stavi mi komentar, podijeli meni, njemu, njoj, nebitno, podršku. Možeš li to pojačati? To je opet izobilje. Ljubav svoju za nekoga, za nešto, pa idi svoju dobrotu, idi očisti ulicu. Uzgradi svojoj ti, što pometi ulaza sviju. Amplify u sebi tu energiju bogatstva, tog davanja. Što su pare? Šta je li kao frekvencija? Pa energija, kao pare su frekvencija, koja stalno se nastavlja. Od tebe do mene stalno se nastavlja. To je u stvari izobilje, So budi, pojačaj to u sebi prvo. Naravno, što je najvažnije, uvijek se radi sa sobom. Ako je tvoje fizičko tijelo letargično, slabo, na niskoj frekvenciji, naravno to ti je prva stvar gdje trebaš amplify, pojačati. Šta ti treba? Vitamini, zeleni džus, dijeta neka drugačija, malo više postiti, intermittent fasting. Znači, kako ću ja, pitaš se, kako ću ja povećati? Šta god da treba svoju ljepotu, vanjsku, kao što je potrebno ženama. Pa iznutra, sve dolazi iznutra. I finansijsko i ovo je. Naravno, signal. Najveća frekvencija našeg ovog fizičkog dijela je frekvencija našeg srca. Dokazano i izmjereno. Da bi mogli amplify sebe, svoje vrijednosti, kvalitete, to nam treba, da bi došli do onog što želimo, više novca, bolje veze, što god da želimo, Treba početi od srca, od tog glavnog izvora energije. I ako vaše srce zatvoreno, zabetonirano, zablokirano, ne može oprostiti sebi, ne može meni, ne može dati sebi milost, ne možeš meni dati milost, pomoć, podršku. Šta mislite onda kako će biti? Teško. Da ostale, ovo ostalo dobije tu energiju veću, višu? Ne može, jer sve počinje iz srca. Počnite odatle i možda bi za početak baš bilo ovo. Kako ću povećati, osloboditi, pojačati
ljubav i milost u svom srcu. Prvo, za ovu osobu u ogledalu. Prvo, ne možeš meni dati što nemaš, niti ja mogu dati tebi što ja nemam. Mogu se truditi, mogu glumiti, ali osjetit ćeš da je tako. Evo još jedna samo stvar vezano za novac, vezano za odgovor na ovo pitanje. Kogod ima blokadu, financijsku, moramo stati sa sobom i razmotriti, kakav je moj odnos prema novcu. To je najvažnije pitanje koje trebate sebi postaviti ako želite više novca, više financijske slobode. Kakav vam je trenutno odnos prema parama? Znam se da su pare kao osoba i sjednete lijepo papir i olovka. Doslovno zamislite kakav mi je odnos prema toj osobi, to jest prema parama. Nazoveš li tu osobu, to jest da li provjeravaš, da li maštaš, da li komuniciraš, da li ti je prijateljski, blizak, nježan, blag odnos, da li se obraduješ, da li cijeniš, da li imaš zahvalnost što imaš tu osobu u bilo kojem kapacitetu. Ili je suprotno, briga, teško je do njih doći. Opet, ona energetska vježba treba da se dozvoli, da se izgradi receptivnost, otvori se da primiš. Da bi mogla primiti energiju novca, moraš biti voljna primiti sve ostalo. Ne znači da ćeš primiti da nosiš sa sobom, nego da ne imaš otpora. Jer sve što je u životu danas pred tobom je tu za tebe, za neko tvoje više dobro. Sve što je pred tobom je predodređeno. Nema koristi se boriti, svađati sa njim. Nego, naravno, nekad je super teško, nekad super izazovno. Tražiš pomoć, imaš svoje ljude, ali većinu puta nisu to tako strašne stvari, to je lično, intimno. Jeste li došli na taj nivo svijesti gdje nemate otpora prema svojim osjećajima, prema svojim negativnim mislima, vjerovanjima, ili vi sjedate na taj voz kao da ste to kompletni vi. Naravno, to je sav moj trening i ne znam gdje ste, na kojem nivou, što vam treba, ali sve vam ovo treba. Završit ću sa ovim. Ja vjerujem da sam vam dala sam vam sigurno što vam je potreba. Sad ne znam da li ste uspjeli ga primiti. Ako niste, probajte se potpuno otvoriti, smiriti, ponovo poslušati ovaj video. Vidjet ćete da ćete me čuti više ako se baš sjednete otvorenog srca i energije i mozga, da dozvolite sebi da sve ono što vi znate spustite i poslušajte ponovo video. Vidjet ćete razliku energije. Znači sve se radi o energiji, o frekvenciji, ti si signal, šta god želiš više ili nešto da prodreš do tebe, do tvoje frekvencije, to je ta energija, to je ono što se uči svjesno. Ako želite više razumijevanja o ovome, imate priliku sa mnom početkom septembra počinje novi ciklus, ima još nekoliko mjesta, te informacije možete pogledati negdje u opisu videa, ćemo ih staviti, za ovaj energetski trening, ali prije toga, prije što počnete jačati svoj energetski signal, vi morate prvo razumjeti ovo dijelo, ego, strukturu, ličnost koja ste, i zato vam trebaju oni temelji psihologije, a to je sljedeći vikend potpuno free dvodnevni seminar. I taj link i te informacije za prijavu će biti dostupne ovdje negdje, prijaviti se. Bez ovih temelja, bez saniranja strukture,
ego uma, ličnost. Ne možete, jer ovo je temelj. Razumijete, ne možete ni dozvoliti da čujete da ste energija izobilja, kao što više. So, pišite mi da li vam je pomoglo, šta vam je pomoglo, pomozite mi da razumijem. Možda niste razumjeli, slobodno da pišete, da bi mogla nekad dodatno pojasniti. Podijelite video sa nekim, ako mislite da im može pomoći, to jest pomozite mi, evo, hoćete energiju izobilja, podijelite ovaj video. Ali vi mislite da ne može neko pomoći, nikad ne znam. Uglavnom, povećajte svoje assets, svoje vrijednosti, ono što već jeste, ono što već imate, a sve imate, i dobrotu, i ljepotu, i hrabrost, nekad negdje, i sigurnost u nešto, i konkretnost, i fokus, sve imate, i ajbi, nekad negdje, ali da bi mi cvjetali u životu, došli do svih svojih snova, kreirali ovaj svoj masterpiece koji želimo od života, naravno da se treba povećati to, amplify, pojačati. Tu sam za vas, evo prilika, temelj psihologije sljedeći vikend, ili ako ste ovo prilično dobri, onda je za vas energetski trening početkom septembra. Hvala puno i vidimo se sljedeće nedelje. Thanks for this beautiful day you've spent with me. Thanks for your beautiful